dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobrovečer, dobrodošli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Iza nas je još jedan 17. po redu tjedan mozga u Hrvatskoj. Ovogodišnji programi bili su posvećeni obilježavanju prevenciji zdravlja mozga, a u znaku tematskih predavanja o mozgu i umjetnoj inteligenciji, o disanju mozga te o mozgu i tjelesnim, odnosno sportskim aktivnostima. U Slavonskom Brodu aktivni su po tom pitanju bili učenici i nastavnici medicinske škole, ali i brodski liječnici. O tome govorimo u večerašnjoj emisiji, a naš je gost dr. Danko Smiljanić, specijalist neurokirurg i šef odjela neurokirurgije Slavonsko-brodske opće bolnice dr. Josip Benčević. Dobar večer, doktore, dobrodošli u program SBTV. Hvala lijepo. Evo, kao što smo rekli uvodno, prije nego što započnemo zapravo razgovor, možemo pogledati prilog o tome kako je u Brodskoj medicinskoj školi prošloga tjedna obilježen tjedan mozga. Sportski diskurs u svakodnevnoj komunikaciji i kako to sve percipira ljudski mozak jedna je od tema niza predavanja u Brodskoj medicinskoj školi prigodno uz tjedan mozga, a kojega je ove godine upravo tema mozak i sport bila jedna od okosnica obilježavanja u Hrvatskoj. Ja sam kao profesor hrvatskog jezika imala temu sportski diskurs u svakodnevnoj komunikaciji, kako mi to koristimo nekakve sportske izraze u svakodnevnoj komunikaciji, a toga nismo svjesni. Naprimjer, što znači maratonski pregovori ili što znači plaćati penale ili imati dobro zaleđe. Učenici su mogli sudjelovati i u radionici o pozitivnim utjecajima tjelesnih aktivnosti na funkcije mozga. Imali smo jednu grupu učenika kojima smo sastavili nekakav kratki program vježbanja sa nekakvim lakšim i težim vježbama, čisto u cilju možda da ih potaknemo na nekakvu tjelesnu aktivnost, a osim za zdravlje mozga i za izgled, na šta uglavnom većina cilja, ali uglavnom i za zdravlje mozga i za ukupno zdravlje cijelog organizma. Predavanje su održali i sami učenici. Tako je Ivan imao zadatak objasniti kako tjelesna aktivnost može biti korisna za ljudski mozak. Predstaviti kako se može potaći bolje učenje, lakše pamćenje, kako spriječiti možda, odnosno usporiti razvoj Alzheimera i tako nekih bolesti vezanih za mozak. Kad gledamo bavljenje samim sportom, je naš mozak aktivan, te veliki dio tog obavljanja tog sporta, njega i njegov razvoj povećava te njegovu funkciju. Vodili smo sat 45 minuta provođenjem vježbe od laganih prema teških. Vodili smo razgibavanje, kardio vježbe, vježbe snage, izdržljivosti, te smo na kraju vodili i stezanje. Po rezultatima svih tih vježbi se vidjelo da većina tih učenika se zapravo i ne bavi tim sportom i da je bilo naravno pojedinaca, jedni koji se zapravo profesionalno bave, a bilo je oni koji čisto ovako iz rekreacije. Također vidjelo se po njihovoj izdržljivosti da im jako fali tjelesni i sportske aktivnosti, što su oni pred nama sami priznali. Pa bi stoga poruka bila, što više tjelesne vježbe ili sportskih aktivnosti, to bolje za vaš mozak. A osim ove, bilo je tu i drugih zanimljivih tematskih predavanja koja su bila otvorena za javnost, poput umjetne inteligencije, disanja mozga, utjecaja glazbe na mozak. Cilj ovakvih manifestacija je to približavanje mladim ljudima i ova naša predavanja moraju biti poučna i zabavna. Zabavna i djeci koja imaju 15 godina, tako i starijima. Reakcije su jako dobre, oni su zadovoljni, nauče nešto novo, bude im zabavno i to zapravo i je cilj. Do kojega je važno imati podršku i uprave škole, ali i stručnjaka, liječnika iz Brodske bolnice, s kojom medicinska škola ima izuzetno dobru suradnju, pa i u ovom projektu Tjedna mozga. Moram se zahvaliti našoj ravnateljici koja nam je podrška uvijek. Kad mi dođemo s idejom da ovako nešto organiziramo, ona nas stvarno podupire, osim što odobri, tu je uvijek kao podrška i sve što treba u našoj organizaciji. U Brodskoj medicinskoj školi već za mjesec dana slijedi i festival znanosti. Još jedna manifestacija kojoj je cilj javnosti približiti nove trendove, ne samo iz medicine, nego i iz drugih znanstvenih područja. Evo, vidjeli smo, poštovani gledatelji, prilog o tome kako su učenici medicinske škole u Slavonskom Brodu obilježili tjedan mozga. Doktore, možemo se evo kratko osvrnuti. Vidjeli smo naglasak i na tjelesnim, odnosno sportskim aktivnostima, što je izuzetno bitno za zdravlje mozga, da, ali i svega onoga što čini zapravo mozak. Naravno, i taj naglasak je postigao po meni glavni cilj, a to je pomanjkanje svijesti o zdravom životu kod mladih ljudi. Uh-huh. Ono što ja volim često ponavljati, govorim i zdravim i bolesnim ljudima, da moramo o zdravlju brinuti dok smo zdravi. Uh-huh.
toga, nažalost, u našem društvu propagande toga ima premalo. I mladi ljudi nisu stimulirani ni na koji način da se bave bilo kakvim sportovima, da se kreću, da budu na svježem zraku, a to je u biti jedan od preduvjeta za odgoj djeteta. Mi zaboravljamo, mi djeci govorimo morate ići u školu, morate učiti, morate postizati nekakve rezultate, a zaboravimo onu prerijetko se spominje rečenica mens sana in corpore sano. Znači, zdrav duh u zdravom tijelu. Znači, da bismo postigli nešto u životu, prije svega moramo biti zdravi. Ako nismo zdravi, svi naši ciljevi u životu će se ostvariti djelomično ili uopće ne ostvariti. Ovakve manifestacije, kao što je organizirano u medicinskoj školi, doprinose tome zapravo? Ma, divota. Uh-huh. Jel, toga bi trebalo biti jednom mjesečno, uh-huh, a ne jednom godišnje. I taj tjedan mozga koji organizira ovaj Hrvatski institut za istraživanje mozga i Medicinski fakultet u Zagrebu je ove godine obuhvatio nekakvih 15 gradova i meni je jako drago, jel, što u Slavonskom Brodu, ne samo u medicinskoj školi, nego još nekoliko škola su bile te manifestacije gdje su mladi ljudi u biti se upoznali donekle sa nekakvim novim istraživanjima o funkciji mozga i o tome što je u biti za naš organizam korisno i što nam svima treba. Bitna je tu podrška i liječnika, vas stručnjaka. Dakle. Naravno, jer liječnici ne bi smjeli samo biti osobe koje liječe ljude, uh-huh, jel, nego bi morali biti oni koji promoviraju zdravlje da bi liječenje ljudi bilo koliko je god manje moguće. Da. Kao nekakav savjetodavni činjenik u svemu tome. Tako je. Općenito, dakle, evo, vi kao specijalist neurokirurg zasigurno imate najbolje pokazatelje kakvo je stanje na terenu. Pa evo, koliko je zapravo operacija neurokirurgi danas najčešće izvode u Brodskoj bolnici? Pa, Koje su to vrste operacije? Pa, to su operacije na mozgu i kralježnici. Uh-huh. Operacija bolesti kralježnice u populaciji, ne samo kod nas, nego općenito u svijetu su, znači, puno češće nego bolesti mozga. I ono što mi radimo u Brodskoj bolnici, dakle, operiramo sve vrste bolesti kralježnice, operiramo tumore na mozgu, krvarenja u mozgu i druge neke promjene koje zahtijevaju operacijsko liječenje. I ono što se primjećuje, ne samo kod nas, dakle, nije Brodska županija lošija od Hrvatske i od cijelog svijeta, ali je, nažalost, činjenica da sve mlađi ljudi oboljevaju od teških bolesti, sve mlađi ljudi oboljevaju od zloćudnih tumora mozga, što je sigurno vezano uz uvjete života u kojima živimo. A ti uvjeti su? A ti uvjeti su onečišćenje u zraku na koje mi možemo barem donekle utjecati. Često ne možemo, nažalost, jer čitava naša biosfera je u sve većem i većem zagađenju. Znači, koliko god se mi čak i osobno trudili, a trebamo se truditi da jedemo zdravu hranu, da živimo u nekom zdravom okolišu, da se krećemo na svježem zraku, toliko ima tih čimbenika na koje, nažalost, ne možemo utjecati. I činjenica je da su u porastu svakako i bolesti kralježnice i bolesti mozga. O bolestima kralježnice svakako ćemo još u nastavku emisije, posebno ono što me zanima, brojke. Dakle, koliko u prosjeku godišnje izvedete pregleda, a koliko neurokirurških operacija u Brodskoj bolnici? Pregleda obavimo oko 4000 godišnje, a operacija u prosjeku 250 ili nešto više od toga. To je ono što je u Hrvatskoj, mi smo, mogu reći, jako dobri. Ne hvalimo se sami. 2015. godine nas je HZZO proglasio najvrijednijim neurokirurzima u Hrvatskoj po broju pregleda i po svemu ostalom. Jel? To je bilo objavljeno u časopisu 24 sata po podacima centrale HZZO-a iz Zagreba. Znači, trudimo se da pomognemo ljudima i da radimo koliko je god moguće više. Uspješnost je, pretpostavljam, velika. Uspješnost je dobra i to pokazuje činjenica da, recimo, unatrag 10 godina u Osijeku postoji klinika za neurokirurgiju, u Zagrebu klinike za neurokirurgiju, nekoliko njih. Mi smo 100 km od Osijeka, 200 km od Zagreba. Prije, recimo, 10 godina k nama su dolazili na pregled ljudi iz oko 112 mjesta u Slavoniji, znači Brodska županija, Požeška županija. Podaci za prošlu godinu su 184 mjesta, ne u Slavoniji.
nego od Vinkovaca do Kutine. Uh-huh. Ljudi znaju kako se liječi u nekoj bolnici, kakav je pristup bolesnicima koji je izuzetno važan. Kod nas se nikad ne čeka na pregled, isto tako ni na operacije, i to se usmenom predajom čuje i nažalost po nas na neki način, jer imamo sve više posla. Znači nema lista čekanja? Ne, nema nikakvih lista čekanja i to je rijetkost u Hrvatskoj. Jel? Koje su najzahtjevnije operacije koje izvodite inače? Najzahtjevnije su naravno operacije tumora na mozgu i krvarenja u mozgu i nekih drugih bolesti mozga. To su operacije koje se rade pod operacijskim mikroskopom. Uh-huh. Mozak je nešto što ne smijemo shvatiti anatomski. Znači ne smijemo, kada mi utvrdimo da postoji neki tumor u mozgu, mi nikad to ne shvaćamo kao neku masu koja samo postoji u mozgu, pa će se sad napraviti operacija, ta masa će se maknuti i poslije toga će sve biti super. Jel? Vi iz trbuha možete odstraniti tumor težine 12 kg i da čovjek poslije toga bude dobro. Jel? A u mozgu kad odstranite tumor koji je velik 3 cm i čovjek je dobro, onda smo mi presretni. To su obično višesatne operacije? Traje, to su operacije od 4 do 5 sati pa do 12-13 sati u kontinuitetu. Jel? Radi se pod operacijskom mikroskopom, što znači da to možda jednom možemo čak i snimiti u nekoj emisiji. Neurokirurzi su jedini operateri koji ne vide svoje ruke. Uh-huh. Jer mi gledamo u operacijski mikroskop, a rukama radimo nešto što oči ne vide. Uh-huh. To je dio treninga neurokirurga. I sve se mora raditi jako, jako sporo, jako pedantno, jer tu pomaci, naši instrumenti su vam recimo od 0,2 mm njihovi vrhovi, pa maksimalno do 2 mm širine. Koliko to koncentracija mora biti? Tako da. Svaka čast. Dobro, to je struka kao i svaka druga. To da. Se uči, vježba, vježba se sebe, vježba se svoj mozak, svoje tijelo da se prilagodi tim uvjetima. I E sad, kakvi su trendovi tih oboljenja od mozga i koje su to najčešće bolesti mozga? Evo, koliki je prema vašoj procjeni možda porast ili smanjenje tumora mozga u posljednje vrijeme na našem području? Da, na našem, to ono što sam već spomenuo, na našem području nije nešto različita situacija od situacije svugdje, a to je da je porast tumora mozga postoji. Objektivno, nažalost, postoji na taj način da sve mlađi ljudi oboljevaju od tumora mozga, i to od zloćudnih tumora mozga, što je sigurno posljedica načina života i okoliša u kojem živimo, gdje je stres jedan od vrlo važnih čimbenika. Način života znači način prehrane, način fizička aktivnost koja je izuzetno zapostavljena u današnje vrijeme. Svi samo sjedimo, vozimo se u autima, ne izlazimo praktički van osim na vrlo kratke relacije, i to u čitavom organizmu onda se reflektira loše. I sad, kao neurokirurg, sigurno ste primijetili povećanje, evo na neki način porast broja slučajeva bolesti kralježnice. Što su najčešći uzroci kad je riječ o kralježnici? Najčešći uzroci kreću u stvari od djetinjstva. Znači, nepravilan način razvoja djeteta, gdje ne moraju biti čak ni vidljive negdje do 15. 16. godine nekakve bitne promjene na kralježnici, ali mi imamo sve više djece u dobi od 13 do 16, 17 godina koji dolaze neurokirurgu, što je prije bilo, prije 20-30 godina bilo nepojmljivo, zbog bolova u leđima, zbog bolova i trnjenja u nogama, zbog bolova u vratnoj kralježnici, što je sve posljedica onoga o čem sam već govorio, nazovimo to pomanjkanja fizičke kulture i odgoja o nekakvom zdravom životu. Znači, to je posljedica krivog držanja od djetinjstva i koje kasnije onda rezultira promjenama položaja među kralješcima, a to vodi onda u druge bolesti kralježnice. I recimo, prije, ne znam, 25 godina, dok sam ja još bio u bolnici Sestre Milosrdnice u Zagrebu, mi smo operirali bolesti kralježnice ljudima od 50. recimo godine na više. To je bilo najčešća, najveći broj bolesnika je bio i oko 50 do 55, 56 godina. Mi danas, nažalost, u Slavonskom Brodu operiramo
ljude od 30 godina, mlađe ljude od 30 godina koji već imaju zbog nezdravog života i vrlo napornog rada promjene koje dakle prije uopće nismo viđali. Uh-huh. Spomenuli ste dakle zapravo uzroke iz doba djetinjstva, pa možemo reći takve školske dobi. Od uvijek su kako zamjerali što evo djeca moraju nositi previše knjiga na leđima. Da. I to je teret koji opterećuje kralježnicu. Pa se naravno, skolioza, naravno od toga kreće, ali kreće i od činjenice da mi nažalost živimo u svijetu u kojem živimo. Uh-huh. Ne možemo izaći iz njega. Taj svijet je sve više pun informacija, sve više dostupno nam stvari, a da uopće ne moramo izaći iz kuće. Uh-huh. Evo. I naša djeca žive tako, osim ako ih mi ciljano stimuliramo da žive drugačije. I oni nisu krivi za to, oni ne moraju uopće izlaziti iz kuće. Oni bi mogli izaći iz kuće samo da odu u školu, a čak bi se i to moglo obavljati u kući putem interneta, kamera i svega. I to je, nažalost, taj jedan trend u svijetu koji ja jako ne volim, jer mislim da krećemo u potpuno krivom smjeru i da ćemo jednog dana stvarno završiti u svojoj kući, ne kretati se uopće i imati dostupno sve što nam je potrebno za život, sve informacije, a to će neminovno rezultirati fizičkom degradacijom, što uključuje i mozak i kralježnicu. Uh-huh. A kad je riječ o kralježnici i bolestima koje ona nosi, nekako ključno pitanje svih pitanja je operirati ili ne i u kojim situacijama? Uh-huh. Operacije su na svu sreću rijetke. Uh-huh. Mi recimo od ljudi koje pregledamo godišnje ambulantno, 70 čak i više posto od toga ljudi se izliječi bez operacije. Znači, operacija nije jedino rješenje, da pače. Ona je rijeđe rješenje nego sve ove druge mjere koje se mogu poduzeti, čak i kad čovjek sazna da je bolestan, kad mu se postavi točna dijagnoza suženja kanala kralježnice, diskus hernije, to su najčešće bolesti kralježnice. Od tog trenutka kad se to i utvrdi, ako nije neka teška, teški oblik, postoje niz stvari koje se može poduzeti da se to zaliječi i da čovjek može dalje koliko toliko normalno živjeti. E sad, ako je operacija nužna, koje su posljedice izbjegavanja operacije? Ako je operacija nužna i ako mi savjetujemo, znači nikad ne operiramo na osnovu slika, to ja uvijek naglašavam, ljudi čitaju nalaze, često puta se i uplaše jer radiolozi vrlo savjesno očitavaju nalaze, opisuju neke promjene u milimetrima i nekim drugim izrazima i onda to ljude plaše i svi se onda pitaju koliko milimetara mora biti izbočenje hrskavice u kanal kralježnice da bi se moralo ići operirati. To naravno nije mjerilo. Mjerilo je prije svega stanje čovjeka, znači koliko on ima nekakvu težinu u smislu bolova, trnjenja ili slabosti nekih mišića i ono što se vidi na slici. Uh-huh. I kad mi preporučimo da je operacija stvarno potrebna, dakle što sam naglasio da je ipak rijetko u odnosu na sve ljude koji imaju bolesti kralježnice, onda to treba napraviti što prije. To nije pitanje dana, međutim školski se smatra da ako postoji nekakav jaki pritisak na živce u kanalu kralježnice, da oni to mogu tolerirati maksimalno do 6 mjeseci. Uh-huh. Čak niti toliko. I da dio po dio niti tog živca propada zbog tog jakog pritiska mehaničkog i onda se to više poslije operacije ne može uporaviti. To mi nažalost viđamo i dan danas, jer velim, postoji malo pomanjkanje nekakvih dobrih savjeta, nekakve propagande što treba poduzimati. A s druge strane, brzina života jako onemogućuje ljude i one čak koje bi htjeli nešto poduzeti da budu zdraviji, jednostavno ne stignu. To je u kapitalizmu tako. Ja sam susreo kapitalističku propagandu prvi put u SAD-u. Družio se s našim ljudima koji su tamo živjeli godinama, koji su bili u srednjim godinama i oni su mi to objasnili. Jel? Uh-huh. U Americi ono što im ja odajem apsolutno priznanje, to je da oni svoju djecu od malih nogu odgajaju da ako žele nešto postići u životu, da moraju biti zdravi. Znači, taj dio se mora priznati Amerikancima kao da su prvi u svijetu po odgoju. Uh-huh.
Međutim, sve ovo drugo što nameće kapitalizam, brzina života, imati materijalno, zarađivati što više novaca i nikad nije dosta, nego uvijek treba imati još više i još više. Treba imati novi auto, treba imati nove televizore, nove mobitele i sve drugo mora biti najnovije. To rezultira, nažalost, lošim načinom života koji prije ili kasnije uzima svoju cijenu. Ja uvijek kažem da se nekažnjeno ne može nešto raditi godinama, jer to će prije ili kasnije dovesti do neke bolesti. Cijena nakon 6 mjeseci, dakle ako se dalje odgađa operacija, je? Niti 6. Znači, ako mi, ja znam po sebi, recimo, ja rijetko kome kažem ovo se stvarno mora operirati, mora se što prije operirati, inače će biti moguće su teške posljedice. Trajno oštećenje živca, naime, živci koji prolaze kroz kanal kralježnice, preko njih mozak upravlja našim tijelom. Jel? I ti živci, znači, vode i osjet dodira, i osjet bola, i pokreću mišiće, i postoje, naravno, oni živci koji pokreću sve naše organe. Bilo kakvo ozbiljno oštećenje tog živca rezultira trajnim ili bolovima, ili utrnulosti nekog dijela tijela, ili može rezultirati trajnim oduzimanjem neke skupine mišića i tu onda više poslije da. Nema pomoći, nažalost. Najgore može se izgubiti zapravo i hod, odnosno invalidska kolica. Da. Znači, posljedice na svu sreću nisu često teške, ali mogu biti. Jasno. Evo, koliko je bitan taj pristup pacijentu upravo da bi im se posvijestilo da je nešto neizbježno. Možemo samo spomenuti da se nedavno na jednom lokalnom portalu pojavio se jedan članak u kojem vas jedan od pacijenata posebno pohvaljuje za taj pristup i ljubaznost prema pacijentima. Da, što je meni strašno drago. Čini se ključno u svemu tome. Da, naravno, jer stručni dio posla, naravno, ljudi mogu procijeniti našu stručnost na osnovu toga kako su prije liječenja, kako su poslije liječenja. Ono što je meni jako drago, ali to nije sad, nego je prisutno godinama. Uh-huh. Mogu reći praktički od kad smo osnovali taj odjel neurokirurgije, kod nas se liječe ljudi sa teškim bolestima. Uh-huh. To su uvijek teške bolesti, pogotovo kad je mozak u pitanju. Znači, ti ljudi dolaze u jednom teškom šoku zbog saznanja o svojoj bolesti, njihove obitelji, mijenja se cijeli život, ne samo tog čovjeka, nego i život obitelji se mijenja. Meni je uvijek bila na pameti naša Hipokratova zakletva i etički kodeks liječnika koji kaže da mi kao prvo ne smijemo liječiti bolest, da moramo liječiti čovjeka, a drugo da moramo pomagati obitelji i svim poznanicima, čak znači da s njima moramo razgovarati, njima moramo objašnjavati kolika je težina bolesti. Tako smo mi odgajali i sve drugo medicinsko osoblje koje radi s nama, jer bez medicinskih sestara, bez dobrih čistačica, bez ljubaznih djelatnika kuhinje i svih drugih naših suradnika, tešku bolest je nemoguće liječiti. Znači, vi možete napraviti super operaciju, ali ako nema tog ljudskog pristupa, naše sestre su poznate po tome da su ljubazne, da su susretljive, da se šale s bolesnicima. I recimo, najljepše je u biti kad dođu ljudi koji su se liječili u drugim bolnicama. Nije bitno gdje, u Hrvatskoj. I onda dođu k nama i ne mogu vjerovati koliko je odnos ljudski pristojan. Znači, to je ono što mene strašno veseli. Stručne pohvale na stranu, jel? Ali pohvale ljudi o ljudskom odnosu, to je ono što mi je najdraže čut. Da, i samo pozitivno mišljenje daje mogućnost za liječenje. To postizanje pozitivnog stava prema bolesti. Znači, kad čovjek ima tešku bolest, prvi zadatak liječnika i svih drugih nekakvih psihologa, suradnika, je da u tom čovjeku stvore borbeni stav. Uh-huh. Znači da se bori protiv svoje bolesti. Od najlakše pa do najteže. Da se ne prepusti tom lošem stanju, a zato je potrebno jako puno razgovora. Treba imati vremena i to vrijeme se mora uvijek naći. Uh-huh. Imamo li dovoljno takvih ljudi, što bi rekli, i stručnjaka? Pa gledajte, imamo. Međutim, svaki sustav zdravstva nekako je nedostatan na tom polju. Ne hrvatski, nego općenito. Jel? I svi uvijek pričaju o toj takozvanoj prevenciji i o svemu. Ja znam da kad sam ja bio opća praksa, jer mi smo
prije specijalizacije morali raditi, recimo 2 godine u općoj praksi, upoznat sve bolesti od beba do najstarijih ljudi, mi smo išli držati predavanja. To je bila obaveza liječnika opće prakse. Jel? Da ide u, ne znam, zgrade, mjesne zajednice, kako se to već onda zvalo, držati predavanja o povišenom tlaku, o šećernoj bolesti, o bolestima dojke itd. itd. Koliko god se institucije hrvatskog zdravstva trudile, jel, i ima toga i danas, naravno Liga za borbu protiv raka je apsolutno najjača institucija koja radi na prevenciji u Hrvatskoj i Ministarstvo zdravstva isto tako ima puno drugih organizacija. Međutim, to je ono što će uvijek nedostajati. Koliko god se svi trudili, to će nedostajati. A zdravstvenih emisija, recimo na televiziji, imate jako malo. Ili ako ih ima, onda su emisije o nekakvim vrhunskim dostignućima. Znači, ja ću uvijek radije s vama pričati o tim nekim općim stvarima ili nečemu što možemo ljudima savjetovati, nego da pričamo o tome koliko traje operacija tumora mozga i kako se to operira i kako strašno polako i kako je to stresno i tako dalje. Jel, to je moj posao. Ja sam to izabrao, mi to radimo, isto kao i sve druge struke kiruške koje su stresnije od onih koji ne operiraju, ali to smo mi izabrali. A ove druge stvari su biti ono na čemu treba biti naglasak, u svakom slučaju. Jesmo li u Brodskoj općoj bolnici dobro opremljeni, evo, kad je riječ o dijagnostičkim uređajima i operacijskim zapravo metodama, što još nedostaje? Jesmo. Od početka, u roku 2-3 godine, rekao sam, stvarno smo se dobro opremili, obnavljali smo opremu, problem nam je malo zastario operacijski mikroskop, međutim sadašnji ravnatelj, docent Samardžić, se jako trudi na tom polju i mislim da ćemo ove godine uspjeti to realizirati uz njegov trud i ministarstvu i ovdje. To će biti za ovaj projekt kraći put ozdravlja, nova oprema za vaš odjel isto? Da, da. Oprema se, mislim, obnavlja stalno i odjeli se obnavljaju. Mi imamo stvarno jako lijep odjel, sa dovoljno soba, dovoljno prostora. I što se uvjeta rada tiče, imamo sve i sad nam samo treba još što manje bolesnih ljudi. Jasno, da. To je ono. To je ovaj tjedan. U biti on je, taj tjedan se uvijek organizira s nekom temom. Ove godine je bila tema, jel, umjetna inteligencija, mozak i sve. I jako je lijepo u biti to mladim ljudima treba približiti. Mi živimo u doba umjetne inteligencije. Sve što imamo oko sebe radi sa nekakvim mikroprocesorima, od običnog štednjaka i svega, sad i pegle već imaju mikroprocesore, da ne govorimo o mobitelima, televizorima i svemu. Mozak je nenadmašiv u tome, u obradi informacija. Znači, ono o čem svi danas pričaju, onaj ko vlada informacijama, taj vlada svijetom. Ljudski mozak je toliko složen i kompliciran da ne postoje, da skupe sve najveće kompjutere na svijetu, oni ne mogu raditi ono što naš mozak radi bez ikakvih problema. I recimo, jedan sitni neki detalj je, recimo, beba u dobi do 6 mjeseci može brže povezati sliku mačke na televiziji u nekakvom crtanom filmu sa pojmom domaća životinja nego bilo koji kompjuter. Najjači. Znači, beba, mozak bebe koja nema nikakvo iskustvo, nikakvo učenje, ništa. I jedan kubni milimetar, dakle nama praktički nevidljivo, recimo to se radi eksperimenti na, uglavnom na miševima, jedan kubni milimetar mozga miša ima 100.000 moždanih stanica, neurona. One imaju 10 miliona veza sa ostalim stanicama u mozgu miša. Ne postoji umjetna inteligencija koja to može imitirati, koja može tom brzinom slati impulse i sve odrađivati bez problema. A upravo radi tih trendova koji se strašno brzo mijenjaju, bitna je i edukacija i usavršavanje liječnika. Imate li ju vi dovoljno, dakle vi liječnici? Imamo. Mi smo do prije 3 godine su bila 3 neurokirurga u Slavonskom Brodu, onda nam je jedan kolega otišao u Zagreb iz obiteljskih razloga. Trenutno nam je teško. Zadnje 3 godine 2 su neurokirurga, ali bolnica ima razumijevanja, zato i uprava. I sad prošle godine jedan mlađi kolega otišao na specijalizaciju, ove godine, znači, što se tiče toga,
radimo i na edukaciji mladih ljudi i to je ono što je u biti sigurno dovoljno za Brodsku županiju, a mi u biti već 15 godina pokrivamo i Požešku županiju jer oni nemaju neurokirurgiju, tako da je to populacija negdje oko 300.000 ljudi. Jel? I mi radimo puno, ali smo zadovoljni. Kako onda u tom kontekstu vidite budućnost neurokirurgije u Hrvatskoj? Ha, gledajte, neurokirurge ima malo. Jer uvijek broj stručnjaka za neliječenje nekih bolesti ovisi o pobolu, znači o broju bolesti u određenoj populaciji. Bolesti koje zahtijevaju neurokirurško operacijsko liječenje na svu sreću su ipak rijetke u odnosu na druge bolesti. I neurokirurga nema puno u Hrvatskoj. U Hrvatskoj ima oko 100 neurokirurga. Prije 10-15 godina je bilo 70. Znači, mi u Slavonskom Brodu, što se tiče tog nekakvog kadrovskog popunjavanja, mislim da smo sigurni da ćemo i dalje imati kvalitetnu neurokirurgiju i da pratimo sve što se zbiva u svijetu i da će se ljudi moći kod nas kvalitetno liječiti. I htio bih reći, ne samo neurokirurgija. Mene su mnogi ljudi pitali zašto ja došao u Slavonski Brod. U isto vrijeme sam mogao otići recimo u Pulu. Zato što smo mi dolazili za vrijeme rata u Slavonski Brod i što sam ja shvatio koliko je to kvalitetna bolnica, koliko u njoj rade kvalitetni stručnjaci i koliko je dobro opremljena. I danas mislim isto to i još bolje. Ljudi, nažalost, nisu svjesni. To budu svjesni kad odu recimo u Zagreb ili ovako negdje i kad se vrate i onda shvate da ovdje postoje stvarno vrhunski stručnjaci, da se ravnatelji godinama brinu da se skupuje i non stop se skupuje neka nova oprema, skupa oprema, kvalitetna, tehnički dotjerana. Tako da mislim da što se toga tiče se niko u Brodskoj županiji ne mora brinuti da mi nemamo nešto što bi trebali imati. S obzirom na prirodu vašeg posla, izazove i vrijeme koje provedete zapravo u radnom okruženju, koliko slobodnog vremena vi kao liječnik imate i kako kanalizirate možda nekakve stresne situacije? Da. Onako kako bi preporučio svima koji žele biti zdravi. Dakle, ovo je onako kako ja živim prakticiram ono što propovjedaš. Jel? Mi liječimo znači te bolesti kralježnice i bolesti mozga koje u biti su dobrim dijelom uzrokovane stresom, nepravilnim načinom prehrane, nepravilnim disanjem, nepravilnim radom srčanog i dišnog sustava. I ono što bi svima preporučio od najmlađe dobi, to je da moraju voditi računa o svom zdravlju. Koliko god im to životne okolnosti dopuštaju. Znači, da bi čovjek vodio računa o svom zdravlju, ne mora imati puno novaca. Mora samo imati svijest o tome da je iz godine u godinu zemlja sve više zagađena, da ima sve više karcinogenih tvari, da će nam ljudi sve mlađi oboljevati od vrlo teških bolesti, bez obzira koliko medicina napredovala. I da treba, znači, ulagati u svoje zdravlje. A to zahtjeva trud i zahtjeva vrijeme. Ja to stalno objašnjavam ljudima u ambulanti. Oni mi kažu, pa ja radim 8 sati ili sjedim 8 sati ili ne znam, teško radim fizički 8 sati. I meni kažete, sad kad ja dođem kući, sad bi ja trebao vježbati. Jel? Nažalost, sva naša opterećenja i brzina života rezultiraju teškim fizičkim zamorom i psihičkim zamorom. I sve, to, težine, i sve što, što mi zovemo umor, u biti je zamor. I nužno je kretanje, znači biti vani. Nije bitno. To ovisi o dobi, ovisi o sposobnostima. Možete šetati ako ste zdravi, možete trčati, možete se kretati, raditi vježbe. Pomanjkanje pravilne ishrane kreće od najranije dobi. Znači, djeca ne jedu redovito. To znači da nemaju kontinuirano u krvi dovoljnu količinu šećera i nemaju dovoljnu količinu kisika, jer se ne kreću dovoljno. Kisik i šećer su osnovni, ja kažem šećer, ima puno vrsta šećera, ima puno štetnih vrsta, rijetke su dobre, ali to je osnova normalnog dnevnog ritma. Ako toga nema, bilo da se radi o površnom disanju, bilo da se radi o stalnom boravku u zatvorenim prostorijama gdje nema dovoljno kisika,
a to su sve naše ustanove, nažalost, sve imaju neku umjetnu ventilaciju, počevši od škola preko mjesta u kojima radimo. Znači, to pomanjkanje kisika, koje se zove u krvi hipoksija, rezultira slabijim radom mozga i slabijim radom svih naših organa. I oni prvi simptomi koji se javljaju u najranijoj dobi kad nam djeca padaju u nesvijest bez razloga pa se odmah stvara velika panika, to se najčešće dešava zbog neredovite prehrane, zbog toga što je šećer u krvi pao prenisko, mozak na to reagira padom u nesvijest. Šta to znači? Mozak jednostavno odluči da tijelo više ne smije raditi jer on ne dobija dovoljno kisika i šećera. I on se gasi, izaziva nesvjesticu. Ljudi padnu, najgora stvar što se onda radi, jer svi se uplaše tog pada i svi pokušavaju tu osobu dići. Tu osobu treba ostaviti da leži, da mozak dobije dovoljno krvi i odmah će doći svijesti. Dakle, sad malo otiš na stranu. Uglavnom, pravilan način života koliko god je to moguće. Redovna ishrana, više obroka dnevno, da se održava taj nužni kontinuitet prisutnosti tih tvari u krvi. I disanje. Mi dišemo 80% dana u biti u lošim uvjetima. I to je nešto što to ljudi trebaju shvatiti, treba ići van. Da ne govorim da treba ozbiljno vježbati, da mladi ljudi, ako hoće normalno funkcionirati, uspjeti u životu, da bi praktički po meni, ja nisam vezan ni uz jednu teretanu, ali svi bi morali ići u teretanu. Odlično. Jer se više ne penju po drveću, ne skaču, jel, ne rade ono što se nekad radilo, jer nekad nije bilo puno televizijskih problema, nije bilo mobitela, zabava mi je bila igrat se vani. Juri cijeli dan po vani kad niste u školi. Danas toga, nažalost, nema. Izgubili smo zdrav način života i to će voditi sve ozbiljnije, sve težim bolestima i sve više kroničnih bolesti i to se danas već vidi. Čuli ste, poštovani gledatelji, savjete doktora Smiljanića, evo, za dakle, i zdravlje mozga, ali i cijelog organizma, više kretanja, zdravija prehrana i evo više prevencije, odnosno brige za vlastito zdravlje. Doktore, hvala vam što ste slobodno hvala vrijeme danas. Hvala vam što ste me pozvali. Došli kod nas u studiju. Vjerujem da će biti još prilike da razgovaramo evo, o aktualnosti. Evo, ja se nadam jer to je moja omiljena tema. Odlično. Hvala vam još jedno što ste došli. Vama, poštovani gledatelji, također hvala što ste bili s nama i ove večeri. Svakako ostanite i dalje s programom Slavonsko-brodske televizije. Vidimo se ponovno za tjedan dana na isto mjesto, isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav i doviđenja.